Mislite li da će i sve ostalo biti jednako uspješno, da će tu biti nade, da će doći oni dobri i bolji dani? Pa vidite, ja mislim, optimista sam tu. Mislim, treba svakom problemu pristupiti krajnje ozbiljno, savjesno i treba tražiti najbolje rezultate. Jednom je, neke stvari ne idu brzo i odmah. Ja moram citirati jednom Teslu, on je rekao ovako, pa kaže, zapravo njemu je Einstein to rekao, kaže, pa ti trebalo toliko vremena da to napraviš? Da, upravo toliko. To je bio odgovor njegov. Znači, isto, kažem, neke stvari idu brže, neke sporije, bitno je da se dobije cilj. Evo recimo ovdje sada imamo sliku, jedan traktor, znači 20 godina, rekli bi starije generacije, koji također ima ugrađen taj HHO sustav i koji za sada uspješno radi. Dakle, gospodin ne mora brinuti o cijenama goriva. Pa vidite, on u konačnici troši malo goriva, ali u svakom slučaju da ne mora toliko brinuti. Evo ovdje imamo sada, mislim, tih HHO generatora ima razni izgledi, ovo je na jednom, dakle, mopedu ili ne znam šta je. Znači, ima različiti izgledi. To je stvar samo konstrukcije. Prema kakvi su uvjeti, prema uvjetima se određuje i tip i oblik i sve ostalo. Možete li nam opisati što vidimo na ovoj slici? Evo, upravo to sad što sam rekao, dakle ovdje je jedan sistem dry ćelije, znači jednog generatora vodika, iznad je rezervoar u kojem se nalazi voda, znači ta voda dolazi u generator, sam pušta se struja, dolazi do elektrolize i na drugom kraju izlazi znači sam taj plin kojeg mi koristimo koji ima takve vrijednosti. Ovo je sad, znači, kod automobila jako je važno poznavati, znači, da recimo kod benzinskih automobila imaju, znači, ti senzori kao kisik senzor ili lambda senzor, kako mi to znamo reći, i ovdje je način spajanja upravo te elektronike, znači FI elektronike sa tim senzorom. Kao što smo vidjeli na slikama, ova se tehnologija može primjenjivati na svim vozilima, dakle od traktora pa do motocikala i automobila. Točno je, da, zato ima taj MAP senzor, evo i ovdje se također može vidjeti jedan MAP senzor kako je spojen. Znači to su danas toliko sofisticirane mašine i strojevi koji jednostavno, da kažem, i nadmorska visina utječe na njihov rad, tako da su to elementi u kojima treba voditi računa kod ugradnje, znači takvih uređaja i moraju biti pravilno i na pravilan način spojeni. Na slici je prikaz jednog takvog, dakle, sistema, način spajanja. Evo, možete nam možda nekoliko riječi reći, dakle, konkretno o čemu se ovdje radi, što je s čim spojeno i za što služi? Ne, mislim, ovdje se vidi otprilike taj na MAP senzoru kako je, znači, spojena, da kažem, tu su dvije situacije. Ovdje lijevo komanda je recimo jedan, ajde da kažem, sistemom promjenjivog otpornika, znači komanda gdje se, ako se prebaci komanda na gradsku vožnju, pa se naštila layer gas na gradsku vožnju, na desnoj strani za otvorenu vožnju. Znači kad se to sve poštela ti parametri jednom, onda tu više nema diranja, onda samo, što kaže, prebacivanje, vidite tu sklopku, znači lijevo-desno, siti i otvorena vožnja i onda koristite, vozite, to je to. Vi ste dakle tako nešto slično ugradili u svoj Ford. Kakve su bile reakcije ljudi? Sigurno kada ste prošli kroz Slavonski Brod, kada su ljudi čuli o čemu se radi, nije ostao nezapažen. Pa mislim, pazite, skeptičnosti je puno i to ja sad recimo takvim zapažanjima živim duže vrijeme kako se inovatorstvom bavim. Nekada prije 6 godina, to znam reći, pio sam biodizel iz čaše i poslije po ulju i kasnije upalio motor. Ljudi su rekli gdje piti i takve stvari. No, htio sam samo pokazati koliko to ekološki je ok i podnošljivo. Znači, ako je pH normalan, znači nema problema, nije lužnato, nije kiselo, znači nema problema da to mogu i napraviti. Ali to su sve bile, da kažem, jedne faze da bi se pokazalo zapravo sa čime se barata i sa čime se radi. Također isto situacija i sa vodikom. No, malo pomalo to sjeda i polako se usvaja svakim danom sve više. Komentari su javni i oni prešutni, ima ih svakakvih i da kako to ide jednom progresijom i to postaje vodik već poznata stvar. Je li povećan interes, dakle, samim time
Da, je i tekako. Mislim i tu je sad i krajnje vrijeme da i država, da kažem, svojim zakonskim uredbama polako priprema se za to. Jer vi u Njemačkoj već možete kupiti znači, uređaj isto sa atestom, znači sve skupa država je sama povela računa o tome da to može, da kažem, na svoje mjesto na tržištu. A to bi bio jedan proizvod u svakom slučaju koji bi u Hrvatskoj bio prepoznatljiv i van Hrvatske. Jer jako puno imam upita, vjerujte mi, iz Australije, iz Irske i da kažem daleko, a i ovdje kod nas. I nešto se mora poduzeti.